Rugvica je bila domaćin 4. otvorenog para-tekvando prvenstva Hrvatske te premijernog međunarodnog para-tekvando turnira Rugvica Open. Para-tekvando je sport koji se veoma brzo širi svijetom, a po prvi put je bio uvršten u program zadnjih paraolimpijskih igara. Para-tekvando klub Rugvica odsad će svake godine biti domaćin međunarodnog para-tekvando turnira Rugvica Open, a ove godine udomaćili su i 4. otvoreno para-tekvando prvenstvo Hrvatske. Danas je 4. otvoreno prvenstvo Hrvatske. Sutra će se održati 1. otvoreno prvenstvo Rugvica Open. Evo i ovom prilikom bi znači i pohvalila para-tekvando klub Rugvicu što je ušao u taj natjecateljski, organizacijsko-natjecateljski dio. I evo, još jedan klub koji ima status, odnosno još jedno natjecanje sa statusom podobnog natjecanja. Dogovorili smo se da će biti tradicionalni turnir. Inače, na međunarodno otvoreno prvenstvo Rugvica Open odazvalo je se 11 klubova. Pored naših 10 klubova imamo predstavnika iz Italije. Dolaze klub, tako da je stvarno ono kako se kaže međunarodni natjecatelj. Prijavljeno je 57 natjecatelja i nadamo se da će to sutra biti sve funkcionirati i da će se odraditi u što na kraćem roku, da će svi otići zadovoljni i sretni. Jedan ovako veliki turnir u para-tekvandou jako puno znači za Rugvicu, jer Rugvica jako puno ulaže u mlade ljude i osvješćuje ih da je sport bitan u životu. Para-tekvando, ali i tekvando općenito, u velikoj su ekspanziji u Hrvatskoj i svijetu. Ja mogu izraziti ovim putem veliko zadovoljstvo što u posljednjih 2 godine zapravo je, možemo reći, da je došlo i do nekakve ekspanzije. Mnogo klubova redovnog tekvandova počeli su se baviti i para-tekvandom i uključivati osobe sa invaliditetom u svoj redovni rad. S time da se dosta klubova i baš isključivo para-tekvando klubova, odnosno tekvando klubova s osoba s invaliditetom, otvorilo. Savez sada trenutno broji 17 članica i taj broj se konstantno povećava. Evo, tako da mogu reći da sam zapravo zadovoljna sa primijećenim naporima koji se ulažu u razvoj sporta. Tekvando klub Rugvica osnovan je 2019. godine. Odmah te godine smo imali reprezentativca Filipa Cimaša koji je otišao na otvoreno prvenstvo Europe u Bari u Italiji i osvojio drugo mjesto u formama. Sada nam je se broj malo povećao, sad ih imamo 7 u klubu i nadam se da će pored njega još izboriti mjesto u reprezentacije jer imamo kandidate. U reprezentaciji je pozvana Danijela Topić, a nadam se još je da bi mogao i Kristijan Burušić da svoje mjesto izbori u reprezentaciji. U Zaprešiću baš imamo 42 godine što smo počeli sa tekvandom. Prije 3 godine smo osnovali i para-tekvando klub, dakle klub koji se bavi isključivo s osobama sa invaliditetom. I evo, u tih 3 godine mi sad nastupamo sa 6 ili 7 natjecatelja naših, tako da treniramo sa puno više njih, iako ova pandemija COVID-a nikome nije pomogla, tako da moram reći da se, obzirom da naši korisnici koji koriste Centar za rehabilitaciju radionica Zaprešić su na malo u problemu, ali u principu evo, radimo sa 20 i nešto njih, tako da idemo na natjecanja, družimo se, pravi sportaši. Bavljenje sportom važno je za psihičko i fizičko zdravlje, a tekvando je iznimno pogodan za osobe s invaliditetom. Jer mi imamo tehniku forme, znači radimo na toj njihovoj stabilnosti, pokretljivosti i to sve i strašno dosta na njih utječe. To se dosta primijeti na svim našim natjecateljima. Gledajući, da kažem, Filip prvi put kad je došao na trening, on je imao problema da se uđe uz štenke, u stepenice. Trebao je pomoć. Nakon 2-3 mjeseca rada on je sam išao. Za osobe s invaliditetom jednako su važne, je vrlo važna sva područja kao i za sve nas bez invaliditeta. Tako i sport. Sport ne samo da djeluje blagotvorno na fizičku spremu, na zdravlje, nego djeluje i na psihu. Tako da je izuzetno važno da omogućimo svim osobama i osobama s invaliditetom, posebice djecama s teškoćama u razvoju, bavljenje sportom. Bavljenje ovakvim plemenitom, borilačkim sportom kao što je para-tekvando,
tekvando je posebna priča. Jer ne samo da jača motoriku, nego jača i pojačava disciplinu, spremnost, razvija oba dvije strane tijela i zato je posebno važan za sve one koji imaju određene teškoće sa zdravljem, odnosno koji imaju invaliditet. Jesu zainteresirani su, samo što moramo raditi na tome da imaju veću podršku. Veću podršku svoje zajednice, veću podršku gradova i općina gdje rade, gdje žive. Sport je izuzetno važan. I bavljenje sportom omogućava jako puno, donosi jako puno toga, ne samo za osobe koje se njime bave, nego za sredinu. To je način predstavljanja određene manje, pogotovo manje sredine naših manjih gradova i općina, naših mjesta i način da zapravo upoznamo se sa svim njihovim prednostima. Kada govorimo o paratekvandovu, paratekvando je u velikome zaletu, u velikom širome u cijelom svijetu, to dokazuje uvrštavanje sporta paratekvandova, sporta u program paraolimpijskih igara. I u Hrvatskoj je ista stvar, pa imamo priliku da je Hrvatski paratekvando savez uspio već po četvrti put organizirati otvoreno prvenstvo Hrvatske u tekvandovu. Ove godine olimpijskoj za hrvatski tekvando posebno velikoj, obzirom da smo Mateja je osvojila zlato, Toni je osvojio broncu i Ivan Mikolić na paraolimpijskim igrama osvojio srebro. Dakle, mi imamo sve boje, zlato, srebro, broncu. Tako da hrvatski tekvando je svjetska velesila. Stvarno ih je jako malo zemalja koje se mogu pohvaliti s takvim nizom. Hoćemo li mi u Zaprešiću danas uspjeti napraviti sutra nekakvu medalju većeg sjaja, ne baš olimpijsku, jer to je stvarno veliko, iako da se. Dakle, ako su naši prijatelji i kolege iz Splita mogli, ja vjerujem da mogu i svi ostali Hrvati, a ne samo ovi naši prekrasni iz Splita. Josipa Šteku problemi s vidom nisu zaustavili u izvođenju kružnih udaraca iz okreta i drugih atraktivnih tekvando poteza koje je demonstrirao i ovom prilikom. Ja sam se tekvandom redovnim počeo baviti 12 godina, a evo od nedavno sam u paratekvandovu, moj invaliditet je vid. Imam problema s vidom jer mi je genetski urođena očna mana, zbog kojih eto, imam takvih problema očnih. Najveću inicijativu u tom ima moj tata, koji me zapravo i nagovorio da krenem. Ja u početku nisam ni znao šta je to i evo s vremenom se stvorila ljubav za tekvando. Što te privlači kod tekvandova? Atraktivni ti potezi? Apsolutno sve me privuklo, od same borbe do tehnike, do vježbanja motorike, fleksibilnosti i tako dalje. Evo, koliko je bitno da ima ovih natjecanja evo, i za parasportaše. Evo, sigurno trening je jedno, a natjecanje ipak nešto za čim sportaš. Pa to je istina jer na treningu si puno sigurniji i onda zapravo pravo iskustvo ti skupljaš na natjecanjima. Gdje te pukne trema i zapravo sam tu vidiš kako balansiraš između treme i toga kako radiš. Svaki sportaš, bi on osoba sposobna, potrebna ili ne, mora ići na natjecanje. Znači, uz trenažni sustav moramo ići i pokazati to negdje, primijeniti, tako da svako natjecanje je neizmjerno bitno. To je nešto što njih kali i tako dalje priučava na te neke druge uvjete. Obzirom da su ovdje, iako evo sad kako je još uvijek ta pandemija, pa je to malo sve drugačije, ali inače bude i veći broj natjecatelja i više gledateljstva, tako da onda to je jedan poseban ugođaj koji mi moramo apsorbirati, usvojiti, prihvatiti i pokazati u tim uvjetima svoje najbolje što smo naučili, što možemo prikazati. Svi se nadaju da će se pandemija smiriti, te da će paratekvandoisti uskoro nastupati pred punim tribinama. Šteta bi bilo da prekrasne dvorane poput ove Rugvičke i njezine tribine zjape prazne još jednu zimu.